neke teme koje ćemo proći, nećemo biti detaljni, jer svaka od ovih podnaslova mogla bi biti tema za sebe i tema koja bi se predavala nekoliko sati, ali evo želimo dati nekakav high level osvrt na ono što nam dolazi i što bi voljeli da ste svjesni i da se za to na vrijeme počnete pripremati. Dakle, možda samo kratak osvrt zašto se toliko sada priča o održivosti. Svi svjedočimo zapravo vrlo nepovoljnim klimatskim događajima koji su sve češći, sve razorniji, ostavljaju velike posljedice na društvo, na gospodarstvo. Već davno su zapravo uočeni ti nepovoljni učinci, pogotovo gospodarstva na prirodne resurse, na klimatske promjene. Postavljeni su nekakvi globalni ciljevi od toga da se smanjuje emisija stakleničkih plinova i slično, ali oni su slabo zapravo provođeni u praksi sa dosadašnjom regulativom i znači sad su se zapravo priča mora se ubrzati i pooštrila se regulativa upravo u tom smjeru da se da određeni pritisak na gospodarstvo da počne zapravo mijenjati način svog poslovanja u smjeru cirkularne ekonomije, dakle ekonomije koja ne troši značajne prije.